6 jutro, muzika svira već od 5.30 kad sam se probudio, na zvučnicima se čuje, nemam pojma koje je značenje. Došli smo na Humgang vodopad, stvarno je krcat sa Koreancima i sad neki iz naše grupe kažu kao it's staged, kao da su i ovo namjestili, da su svi ovi ljudi sad došli samo radi nas, ali čisto sumnjam jer zaista ih ima jako jako puno. Evo prošli smo kroz sad otprilike skupinu od 200 ljudi i stvarno dolaze u grupama, tako da ne vjerujem. Evo i dolje možete vidjeti jednu grupu, ne vjerujem da je ovo sad sve namješteno i da su oni sad došli na ovo mjesto isključivo samo radi nas. Ali zapravo ono što mogu je reći, to je da se osjećam stvarno dosta zbunjeno. Stvarno jako jako sam zbunjen i više ne znam šta je a šta nije. To je moj. Ajde, pjaj. O Tannenbaum, o Tannenbaum, we call in deine Blätten, suchen sich dort zum Sommerzeit, na na im Wind. Evo, došli smo pored nacionalnog parka Humgang i ovo nam je novi hotel u kojem ćemo prenoćiti. Naravno, jedini hotel ovdje. Malo ćemo odmoriti i kasnije idemo na neki hot spa. Evo i novi hotel koji je iznimno lijep. Nova soba i opet smo dobili odvojene krevete. Svaki puta, televizor stari. Ok, ovdje imamo neki pogled, a ništa posebno. Fora izgleda hotelčić. Baš je lijep. Pogotovo ovaj lustor. Vodiče mi sad rekao priču da odavdje je žena od predsjednika Kim Il-sunga imala pištolj i da je pucala u metu. Ovu metu sada koju vam ja snimam, znači ovu crvenu bovu. I da je s ove daljine gdje ja sad stojim pogodila patke. I da je bilo gotovo nemoguće to pogoditi, jer je velika daljina s pištoljem i da je ona uspjela pogoditi patke. I doveli su nas u hot spa. Žene posebno, muškarci posebno i moramo biti goli dok smo u spavu. Zanimljivo iskustvo biti sa hrpu frajera gol u spa dijelu. Naš vodič Kim nam priprema sušenu ribu i mogu vam reći da je odličnog okusa. Ide dobro uz pivo i soja sos. What are you doing? I'm recording. You ruined my video. Oh, they made it better. It's more realistic now. Yeah. German guy. Da li su ovo Seychelles? Da li je ovo Mauritius? Ne, ljudi moji, ovo vam je DPRK ili ti ga Sjeverna Koreja. I tak, evo, došli smo na plažu, idemo prema Wonsanu, pa smo stali neki 40 minuta se okupati. Da mi je netko rekao da ću se kupat u Sjevernoj Koreji, na ovakvoj pješčanoj plaži, rekao bi mu, ono, lažeš, nema šanse. Još sam htio iznajmiti ručnost za flamingosa, da budem cool, kao za Instagram i to. Look at me, I'm on a big flamingos in North Korea. Tražili su $30, ali $30 im sigurno ne dam. Jednu fotkicu, ne košta ni ono, dolar dva, ali dobro, to je tako. Uglavnom, more je ono, super, bilo je prvo hladno, ali sad je onak fakat dobra ovoga temperatura i baš je onak lijepa i čista plaža. I sad evo još njihovi ljudi dolaze ovdje dolje i kupaju se. Tako da ne mislim da je ovo neka namještaljka jer sam ih vidio još i dolje dalje. Nisu blizu nas, tako da vjerujem da se stvarno dolaze kupati. Iako nema niti jednog grada sad tu u blizini, ono tipa ono, na razdaljini od pola sata, sat vremena, nego ono tek malo dalje. I vidio sam da busovima dolaze ključivo na ovo mjesto.
Došli smo u Wonsan City u internacionalni dječji kamp, pa ćemo vidjeti šta će se sada ovdje desiti, odnosno šta ćemo sada ovdje vidjeti. Izgleda jako lijepo, kad smo se vozili s busom vidio sam puno igrališta, vodni park, svašta nešto, tako da ništa, čekamo pa ćemo vidjeti. Također još jedan spomenik velikoga vođa, sa djecom naravno, i predsjednik također, nije samo znači general, nego je i predsjednik. Evo, djeca dolaze. Pa ćemo vidjeti šta nas očekuje, što ćemo vidjeti, što ćemo saznati. Evo, ovdje su i tobogani, ima ljudi, odnosno djece, spuštaju se, zabavljaju se, lijepo im je. Predsjedniku se nalazi ptica na glavi. Ovo je soba dječjeg kampa, 1000 ljudi mogu ovoga primiti ovdje i naravno ovaj dječji kamp je vezan opet sa predsjednikom Kim Il-sungom. On ga je nazvao, on je dao instrukcije kako treba i sve ostalo. Koli čak imaju računala, ali su sva pokrivena, pa ne možemo vidjeti koje su marke. Ja vidimo koliko puta su posjetili ovaj internacionalni dječji kamp. Ovo je jako lijepo. Pitao sam što znači ovo pjevanje, ove djece koje su prošla. Uglavnom pjevaju o velikom vođi, o tome da ga treba pratiti, da ga treba slijediti, da je on veliki vođa. To je to uglavnom, znači od malih nogu ovdje djecu uče i sve je zapravo određeno, odnosno posvećeno velikom vođi. Upravo spjeli pjesmu, učili smo Kim Jong-un. Pa naravno. Imaju i akvarij veliki, evo morski pas. Tunelskom akvariju, evo i kornjača ovdje. I danas je zadnja večer u Pyongyangu, sutra ujutro u 9:10 ga napuštamo, idemo vlakom 24 sata nazad do Pekinga i onda letimo za Zagreb i onda par dana poslije letimo za Chile, Santiago. Tako da se nadam da ćete pratiti naše avanture, followajte nas na Instagramu, Facebooku, YouTubeu, na svemu, jer će biti puno zanimljivih priča. Evo nas u Pyongyangu u hotelu, zadnji dan, prijavamo se ovoga, idemo za Peking, znači 24 sata vožnja vlakom do Pekinga. I ono što vam nisam rekao, možda sam zaboravio, znači u ovom hotelu ovdje, ako ste možda pratili onaj Amerikanac Otto, je ovoga ukrao poster sa zida i bio je osuđen na 15 godina teškog rada i onda su Amerikanci pokušavali ga vratiti nazad i nakon nekog vremena, ne znam, od godinu i nešto, ne znam točno, su ga uspjeli vratiti, ali vratili su ga nazad u komi i tjedan dana poslije je umro. Eto. Završavamo turu u Koreji, nadam se da vam se svidio vlog, da vam se svidila cijela reportaža i do sljedećeg putovanja se vidimo i čujemo, pratite nas na Instagramu, Facebooku i YouTubeu.